bok, ja sam Iva i nakon 15 godina rada u turizmu, najviše kao vodič i kreator sadržaja, odlučila sam popuniti jednu prazninu na hrvatskom tržištu i pokrenuti samo vodeće ture, digitalne, odnosno bit će to mobilne aplikacije. Već sada, ako ste u Zagrebu, možete isprobati Secret Zagreb aplikaciju. Samo je preuzmete, odaberete šetnju koju želite, a ima različitih zanimljivih tematskih šetnji i sami istražite Zagreb. I to naravno nije sve, to je samo početak. Uskoro ćete moći istražiti cijelu Hrvatsku uz pomoć Croatia Underrated aplikacije koja će vas voditi u zanimljive kutke, otkrit će vam razne legende, zanimljive ličnosti. Pa eto, nadam se da ćete se svi odvažiti u istraživanju neotkrivene i možda podcijenjene Hrvatske.